Ovakve naslove prenio skoro svaki medij diljem svijeta. Jesmo li zapravo pronašli tragove života na Veneri? Što to uopće znači za daljnje istraživanje svemira? Hoće li ljudi ikada posjetiti Veneru? Hoćemo li možda čak i kolonizirati Veneru u bližoj budućnosti? Moje ime je Dario i u ovoj epizodi Kozmopolisa malo više ću se pozabaviti ovim pitanjima. ...14. rujna u časopisu Nature Astronomy znanstvenici sa sveučilišta u Cardiffu pod vodstvom profesorice Jane Greaves objavili su znanstveni rad pod nazivom Phosphine Gas in Cloud Decks of Venus, što bi u prevodu značilo plin fosfin u slojevima oblaka na Veneri. Objava tog članka pokrenula je lavinu reakcija diljem medija. I to s apsolutnim pravom. Da su svi ti naslovi u svim medijima istiniti, a da nisu samo senzacionalistički, to bi stvarno bilo jedno od najvažnijih otkrića u modernoj ljudskoj povijesti. To nažalost nije tako, pa se onda postavlja pitanje što su zapravo to znanstvenici otkrili. Oni su na otprilike 50 km iznad površine Venere u oblacima pronašli tragove plina fosfina. Plin fosfin na Zemlji možemo pronaći samo kao nusproizvod života, odnosno raspadanje organskih tkiva, ili ako su ga ljudi proizveli u laboratoriju. Iz tog razloga je ranije ove godine u časopisu Astronomy objavljeno istraživanje u kojem su znanstvenici predložili plin fosfin kao takozvani biosignature. To bi značilo da kod traganja za životom van Zemlje bi se plin fosfin uzeo kao jedan od indikatora na mogućnost postojanja života. To se posebno odnosi na stenovite planete poput Zemlje i Venere, gdje je skoro pa nemoguće pronaći plin fosfin u prirodnim uvjetima. I to je možda i najglavniji razlog zašto se ta vijest toliko brzo proširila, iako su sami znanstvenici u radu vrlo jasno naznačili da taj njihov rad zapravo nije nikakav dokaz za nekim životom na Veneri. No, postavlja se pitanje što ako u nekoj bližoj budućnosti stvarno pronađemo neke malo češće dokaze o postojanju života na Veneri. Hoće li ju ljudi ikada posjetiti? Prije nego što odgovorimo na ovo pitanje, malo ću vam pobliže opisati Veneru. Venera je drugi planet po udaljenosti od Sunca, te ujedno i naš najbliži planetarni susjed. Po veličini, Venera je vrlo slična Zemlji, ali uvjeti na samoj Veneri su u najmanju ruku ekstremni. Temperatura na površini Venere u prosjeku iznosi oko 470 stupnjeva Celzijevih, dok je pritisak negdje oko 96 bara, što je ekvivalentno pritisku na oko kilometar dubine ispod oceana. Atmosfera se sastoji uglavnom od ugljikovog dioksida sa velikim udjelom dušika te oblacima od sumporne kiseline. Takvi uvjeti su naravno za ljude toksični. Ako uzmemo u obzir da su temperature na površini toliko velike da se živa topi u tim uvjetima, zašto onda uopće se o Veneri razgovara kao mogućoj lokaciji za koloniziranje? Ako sve ove parametre izmjerimo na otprilike 50 km iznad površine Venere, dolazimo do sasvim drugačijih podataka. Temperatura je u tim predjelima od 40 do 80 stupnjeva, što, iako je još uvijek poprilično ekstremno, ljudi mogu preživjeti u takvim uvjetima. Također, u tom predjelu pritisak je skoro pa identičan onome na površini Zemlje. Ako u to sve ubacimo još i gravitaciju, koja je oko 0,9 Zemljine gravitacije, dolazimo do uvjeta najsličnijih Zemlji u cijelom sunčevom sustavu. Pa na koji način bi onda ljudi posjetili Veneru ili ju možda u nekom ekstremnom scenariju čak i kolonizirali? U praksi, nažalost, još nemamo odgovor na to pitanje, ali postoji par teorija koje su se pozabavile time. Najrasprostranjenija ideja je ta da izgradimo takozvane gradove u oblacima
koji bi, kao što brod pluta površinom mora, plutali oblacima Venere. Ovo možda zvuči kao znanstvena fantastika, ali NASA već ima razrađenu ideju kako bi koristila taj princip za daljnje istraživanje Venere. Tu ideju razradili su u takozvanom projektu HAVOC, odnosno High Altitude Venus Operating Concept. HAVOC program objašnjava princip korištenja letećih stanica koje bi služile kao baze za daljnje istraživanje Venere. Te baze nalazile bi se u zlatnoj zoni od oko 50 do 60 km iznad površine Venere i iz njih bi se ispuštale sonde koje bi nakon što bi obavile određene eksperimente na Veneri vratile nazad u tu bazu. Nažalost, program je ostao u teoriji, ali ko zna, možda ovo pogura znanstvenike u tom smjeru. Možda ovo otkriće pogura znanstvenike da dio onog novca koji se ulaže u istraživanje Marsa uloži u istraživanje Venere. Ipak nam je ona najbliži susjed i najlakše nam je teoretski doći do tamo. Što vi mislite? Isplati li se možda ulagati u istraživanje Venere? Slobodno ostavite vaše mišljenje u komentaru ispod, a ako želite detaljnije istražiti o ovoj temi, ostavit ću vam u opisu linkove svih izvora iz kojih sam ja izvlačio informacije. Najzanimljivije komentare i pitanja objavit ću na kraju sljedećeg videa. Hvala vam na pažnji. Ako vam se video svidio, stisnite like. Ako želite još takvih videa, stisnite subscribe, šerajte ljudima i što je najbitnije od svega, ostanite radoznali. Bok!